pjesmica? Pa, trebao je biti duet. Dobri naš kralj Vjenceslav, plemenit je bio. Oprostite što kasnim, prepravljao sam tekst. Prepravljao? Podcrtao sam tvoje dijelove, a sad pjevaj! Ovaj Božić darovi će biti svi za mene. Riječi tako ne idu. A tko je pito tebe? Fulforde, nemaš poštovanje prema ovoj klasičnoj pjesmi. Ignoriraš povijesni aspekt. Kralj Vjenceslav bio veliki čovjek. Nemaš pojma o čemu pjeva ova pjesma. Znam sve o ovoj pjesmi. Englez je riječi pisao, sve znao je o gradu. Kralj je bio visok tip i imao je bradu. Iako samo vojvoda, on pravedan je bio. A kraljem posto posthumno, tko znal da li je to htio? Pa, povlačim to. Čini se da imaš puno informacija. Ali ako znaš toliko o tome, zašto ne pjevaš originalnu pjesmu? Moja verzija mi je bolja, o meni je. Buford želi darove, sve ih meni dajte. Kad vidim svoje darove, to jako volim, znajte. Zato pjesma moja je, ko ne voli nek plaće. Iako ti se ne sviđa, nategnuću ti gaće. Znate, ako želite da pjevam, mogla bi... Ne sjedni, opusti se.